Evo i vi ste došli u Dohu, dobro došli polufinale, što vi ovako očekujete, prognozirate, vi ste došli isto na poziv katarskog ministarstva vanjskih poslova, tako? Naravno, došao sam na poziv ministra vanjskih poslova s kojim sam već održao bilateralni sastanak i odazivam se na njegov službeni poziv da već u veljači mjesecu iduće godine dođem sa poslovnom zajednicom, sa hrvatskim gospodarstvenicima kako bismo razvijali ona područja suradnje od zajedničkog interesa. A evo, ovdje smo došli bodriti naše vatrene. Hrvatska reprezentacija, vidite, mali narod, koliko pridonosi zapravo publicitetu i jednoj općoj pozitivnoj atmosferi jedne male države, jednog malog naroda, koji je upravo kroz športsku diplomaciju, kroz ne samo nogomet, ali upravo i sada kroz nogomet, je Hrvatska toliko poznata, popularna, toliko se razvijaju ti pozitivni osjećaji. Upravo Hrvatska nacionalna reprezentacija je homogenizirala hrvatski narod u razvijanju tog jednog pobjedničkog mentaliteta od stvaranja slobodne i samostalne hrvatske države, kada smo se pravedno izborili za slobodnu hrvatsku državu. Ja bih rekao da ovdje hrvatska reprezentacija upravo predstavlja jedan takav simbol samopouzdanja i snažne volje jednoga maloga naroda i, kao što su i moji raniji prethodnici govorili, jedno srce, ali to je srce veliko, to je jedno hrvatsko srce u kojem je stala i velika hrvatska ljubav. Tako da, ja bih samo rekao ono, ako ima netko tko je možda jalan, a ima i takvih, ono, neka pati kome sve smeta, Hrvatska je prvak svijeta. I Hrvatska će biti prvak svijeta. Siguran sam u to. Nikad me osjećaj nisu prevarili. One pozitivne pjesme koje svi navijači pjevaju, naravno, i one su uvijek afirmativne, one su domoljubne. Koja vam je najdraža? Pa, evo, ovo mi je zapravo, ovu volim pjevati. Neka pati kome smeta. Kako je u Zagrebu, kako je u Hrvatskoj ovih dana? Evo, mi smo tu već mjesec dana. Kakve su slike iz domova? Pa, evo, Hrvatska, ako ste čuli, 8. prosinca na vijeću ministara unutarnjih poslova i pravosuđa, odlučeno je da Hrvatska ulazi u šengensku zonu. To je najveće postignuće ili jedno od najvećih postignuća hrvatske vanjske politike, hrvatske diplomacije. Hrvatska ulazi među 15 zemalja koje su u to vrijeme članice Europske unije, članice NATO-a, članice šengenske zone i eura od 1. siječnja. Mislim da je to veliko priznanje Hrvatskoj s obzirom na činjenicu da nisu sve zemlje ušle u šengensku zonu. A na ovaj način će hrvatski građani moći nesmetano putovati kroz sve države članice Europske unije. Pa nema tu, znate, oduženja. Mi zapravo gradimo zajedno. Mi ne očekujemo, oni niti očekuju neku posebnu nagradu za to. Nagrada je zapravo naš osjećaj zajedništva. Nitko od nas ne traži nekakvu posebnu nagradu, možda koju vi očekujete. Nagradu u smislu uvjeta i slično. Pa naravno, evo, pa mi smo doista i čudo. Kada pogledate, neke zemlje možda doista imaju drugačiji odnos ulaganja, ali Hrvatska isto tako ulaže i mi ćemo nastojati ulagati. Kada pogledate na svim razinama, lokalnim razinama, grade se stadioni, grade se igrališta, dakle oni uvjeti kako bi se hrvatski šport mogao razvijati, ne samo nogomet, nego i druge grane športa. Ko će zabiti golove večeras, recite vi nam? Pa, moj sin, u razgovoru sa svojim sinom, on je rekao, tata, morao bi Luka Modrić, očekujem da Luka Modrić zabije gol, Perešić. Evo, ajde, ja mislim da tu mogu biti iznenađenja, jer svih 11 igrača, ako je golman, naravno, na golu, onda svi mogu dati, od njih 10 mogu biti potencijalni oni koji će zabiti gol. Jeste ih sad vidjeli igrača, to jeste ih pozdravili, nešto im poručili ili? Sad, ovog trenutka nismo, vidjeli smo se sa izbornikom, gospodinom Dalićem, sa upravom i tako, ali vidjet ćemo i kasnije, oni imaju svoj program. Ne možete li sada remetiti, dakle oni su tu da bi se pripremali za večerašnju utakmicu, a ne da bismo ih mi smetali. Je li vama veliki stres pratiti utakmice hrvatske reprezentacije? Pa mogu vam reći da je.
I sad kad sam gledao u zadnju utakmicu s Brazilom, imam i svoje godine, pa onda znate, pitanje tlaka i tako, sve to morate vi voditi računa o tome. Čuvajte se. Hvala.